A sada Vlada. Poštovani slušatelji Hrvatskog radija i gledatelji Hrvatske televizije, dobar vam dan na početku emisije A sada Vlada. Ja sam Ivica Ružičić i danas razgovaram s ministricom turizma i sporta Nikolinom Brnjac. Ministrice Brnjac, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vam, vašim gledateljima i slušateljima. Zadnji je dan lipnja, sezona se sve više zahuktava. Kakav je početak ove turističke sezone? Kakvi su dosadašnji brojevi, rezultati? Pa ovako, sa brojkama možemo biti stvarno zadovoljni. S ovim početkom od siječnja pa do današnjeg dana otprilike 2,5 milijuna dolazaka, preko 11 milijuna noćenja, znači s nekih 55% smo u odnosu na prošlu godinu povećanje. Samim tim kad pogledamo sami lipanj je za 1,4 milijuna dolazaka, povećanje nekakvih 60%. Znači, preduvjeti su stvoreni. Samom početkom, na početku godine, Ministarstvo turizma i sporta je započelo s projektom Safe Stay in Croatia, gdje smo razvili sve protokole, epidemiološke standarde zajedno sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo, za sve dionike u turističkom sektoru, ali ne samo za turistički sektor, nego za sve one koji su vezani, isto tako za muzeje, za nacionalne parkove, znači za sve, znači, koji su vezani za sam turistički sektor, što je bilo izuzetno dobro se pokazalo. Jer upravo to je ono što nas svi, kad evo sad smo u bilateralnim posjetima i razgovorima, svi koji se zanimaju se prvenstveno što znači Safe Stay projekt, kako se on provodi, da li postoje kontrole na terenu, da li sam turist može prijaviti nepoštivanje mjera, i to je ono sve što smo i uključili. Znači i edukaciju turističkog sektora, naravno kontrole, više preko 100 kontrola na terenu se provodi, a i sam turist dakle može prijaviti ukoliko vidi da se ne poštuju mjere. On može poslati direktno mail na stranici Safe Stay i onda izlaze službe Ministarstva turizma i sporta u kontrolu. Isto tako smo, vlada je, kao što znate, stavila prioritetno cijepljenje turističkog sektora. Izuzetno dobar je odaziv turističkog sektora, svi smo svjesni što nam to znači, ali prvenstveno za naše zdravlje, za zdravlje naših bližnjih, a naravno to se veže i za samu onda sezonu. Što se tiče antigenskih testova, također izdvojili smo preko 20 milijuna kuna za nabavku antigenskih testova. Testovi su sada u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo, oni će se dalje distribuirati prema regionalnim zavodima, upravo prema broju turista. I na taj način ćemo omogućiti turistima, ukoliko dođe do potrebe da pri njihovom povratku u svoje zemlje moraju se testirati, da imaju taj test po što pristupačnoj cijeni. Znači, mi smo osigurali besplatan test, međutim, regionalni zavodi, s obzirom da oni dalje vrše samo testiranje na terenu i s njima smo i razgovarali s direktorima i sa županima, zamolili smo da vode računa da ta cijena bude stvarno simbolična. Također smo zamolili... Da se to odnosi samo na strane turiste? Tako je, znači oni se vraćaju testiranje, ako se vraćaju u svoju zemlju, ako bude bilo potreban dokaz pri ulasku, onda se mogu to odraditi u Hrvatskoj. Što se tiče također i punktova za testiranje, to smo pokrenuli akciju sa regionalnim turističkim zajednicama. Zamolili smo i da vode računa da stvarno turist ima dostupne broj punktova, da se ne događa kao prošle godine i da naravno ima dovoljnu informaciju gdje se ti punktovi nalaze. Zamolili smo da to distribuira i sa lokalnim turističkim zajednicama, da se znaju, znači po svim objektima koji pružaju smještaj, da točno znaju dati informaciju, bilo od privatnog smještaja, dakle od hotela, kampova, gdje se može obaviti to testiranje. Tako da što se tiče svih preduvjeta, sve smo omogućili. Od 1.4. transparentni, jednostavni kriteriji, svi znamo koji su za ulazak u Republiku Hrvatsku. Ohrabrujuće su ove brojke na početku sezone, evo zadnji dan lipnja, sutra je 1.7. i vrijeme kada se već mnogi odluče na duži godišnji odmor. Kakvu sezonu očekujete na kraju godine kad podvučemo crtu? Svi se nekako nadaju i priželjkuju da se barem, ako ne dostignemo, približimo onoj rekordnoj 2019. Je li to realno ili je ipak... Pa gledajte, ako bi se nastavili ovakvi dobri trendovi epidemiološki, ja prema našim nekim računicama očekujem da bi bila 60% od 2019. godine. Međutim, moramo stvarno svi biti odgovorni, moramo znati da je, evo i sad i delta soje potvrđen u Hrvatskoj. Čuli ste i što profesorica Markotić govori i upozorava. Dakle, to su sve neki čimbetelji koji mogu utjecati na sam tijek naše sezone.
Vidjeli smo što se dogodilo nažalost u Zadru i upravo zato smo i mi počeli provoditi sastanke na terenu sa našim županijama, gradovima, da vidimo kako se, i tražili smo županijski izvještaj o provođenju epidemioloških mjera. Što osim sunca, mora, prekrasne prirode koju imamo, možemo i trebamo ponuditi turistima da se odluče ovim ne baš normalnim okolnostima provesti godišnji odmor baš u Hrvatskoj, naravno uz to da budemo što više korona free zone i što duže? Pa ovako, evo pri našim posjetima i razgovorima na našim emitivnim tržištima, u principu osim znači, sigurnosti jednu koju taj turist traži, dakle i kroz ovaj projekt Safe Stay, to su većinom objekti koji nude dodatnu sigurnost, izoliranost, znači turisti bježe od masovnosti, iz gradova, iz prenapučenih područja. To je također i ruralni turizam, to je također nautika i možemo stvarno biti zadovoljni da nautički turizam je 10% čak bolje od 2019. rekordne godine i ja se stvarno nadam da će se to i nastaviti u tom trendu. Dakle, svatko želi i razmišlja sada, bježi od onih masovnih okupljanja i to je ono što smo apelirali na regionalne turističke zajednice, na gradove, na lokalne turističke zajednice, da se odmaknu od velikih manifestacija, da vode računa da turist ne želi takva velika okupljanja, da ukoliko se one i događaju, da se događaju pod strogo kontroliranim epidemiološkim uvjetima, da uvode dodatne kontrole koje će obilaziti, tako da ako se i turist tamo nalazi i naiđe dakle, na obilježavanju nekakve manifestacije, da zna da se stvarno sve provodi po epidemiološkim mjerama. Uz procijepljenost turističkih djelatnika za koje ste rekli da ste zadovoljni njihovim odzivom, ključna je i procijepljenost privatnih iznajmljivača. A vidimo da u nekim turističkim regijama procijepljenost baš i nije visoka i ljudi nekako jednostavno odgađaju se cijepiti kao, na jesen ćemo to riješiti. Pa gledajte, meni je žao zbog toga jer stvarno smo osigurali sve preduvjete, cjepivo je tu, svako ko želi može se cijepiti. Ja sam se cijepila, cijepila sam se prvenstveno zbog svojih roditelja da budu sigurni, oni su se cijepili. Mislim da je to jedna poruka koju šaljem prvenstveno zbog zdravlja i zbog sigurnosti. Ono što smo vidjeli sada na sastanku u Splitsko-dalmatinskoj županiji na Hvaru, turist koji dolazi, pogotovo u privatni smještaj, prvo pitanje je da li ste svi cijepljeni. Naravno se brine za svoje zdravlje i to je jedna jako važna poruka koju smo čuli i na sastanku u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Kako potaknuti onda i privatne iznajmljivače da se što više cijepe i da sebe zaštite, a osiguraju si poslovanje tijekom ovog kratkog ljeta, jel? Pa ja mislim da jedino samo razgovorom možemo potaknuti sve. Cjepivo nije obvezno, ali znamo što nam to znači, znamo u kojem smo stoljeću, znamo da nam ako to može sačuvati život, mislim da svi mi svi znamo i u našem okruženju i jako loše slučajeve koji su završili dakle sa koronom i smrtne slučajeve i mislim da nam je to najjači bi mogao biti nekakav input zašto u stvari se cijepiti. Možemo li u ovom trenutku govoriti o Hrvatskoj kao korona sigurnoj turističkoj destinaciji? Da, u ovom trenutku govorimo o Hrvatskoj kao korona sigurnoj turističkoj destinaciji. Hrvatska je zelena na karti ECDC-a i to je vrlo važan segment. Upravo na taj način nas i turisti koji planiraju doći gledaju kako smo na toj karti. To je prvi jedan korak koji se promatra. I onda turisti naravno mogu i znaju da smo sigurni i da se mogu osjećati sigurno što se tiče same korone. Ono što se dogodilo u Zadru, vidjet ćemo svi, dakle imat će velike posljedice za Zadarsku županiju, jer pogotovo njemački turisti i austrijski turisti koji dolaze, ako znaju da još moraju 10 dana karantene po povratku u svoju zemlju, mislim da se nitko neće odlučiti na takav dolazak. Što bi uopće značilo za ovu sezonu ako bi se ponovio negdje zadarski slučaj? Pa ne bi bilo dobro, u svakom slučaju. Ne bi bilo dobro. Mi smo jučer razgovarali u Osječko-baranjskoj županiji sa ravnateljem zavoda koji je jasno naglasio svima prisutnima da kad se utvrdi soj taj i kad počnu rasti brojke, da je teško držati taj dio kada će brojke kada će početi padati.
da treba jedan duži vremenski period da te brojke počnu dakle padati i samim time ne bi bilo nikako dobro ni za cijelu Hrvatsku, a i znamo da ukoliko bi nam brojke počele sve zajedno rasti, ukoliko dođe do 200 incidencija, da će se automatski Njemačka, odnosno Robert Koch institut nas stavlja na listu rizičnih zemalja. A Njemačka je jedna od najvažnijih emitivnih tržišta za naš turizam. Tako je, znači 80% naših turista koji dolaze upravo iz Europske unije. A znači Njemačka prvenstveno, kao što ste rekli, bavarski turisti od svih, znači 3,5 milijuna koje je dolazilo 2019. prošle godine 1,5 milijuna, dakle preko 50% je upravo sa područja Bavarske. Godinama govorimo kako treba produžiti turističku sezonu da se ne svede na ova 2 mjeseca udar na srpanj i kolovoz. Prošle godine je sezona realno počela završavati negdje iza Velike Gospe oko 15. kolovoza. Što ove godine možemo očekivati? Hoće li se taj turistički period ipak malo produžiti prema kraju 8. mjeseca, ako bude sreće da uđemo u 9. Pa ovako i predsjednik vlade je održao sastanak sa svim županima, novo izabranim županima, gradonačelnikom grada Zagreba. I jasno smo upozorili i predsjednik vlade, a onda poslije i ja, dakle da svi ovisimo jedni od drugima. Kontinent o obali, obala u kontinentu, da kako će biti brojke sada i ponašanje svih nas na obali, to će se naravno poslije odnositi kako će biti brojke na kontinentu. Ne možemo zaboraviti kontinent, ne možemo si dozvoliti da zbog neodgovornog ponašanja brojke počnu rasti i da onda kontinent poslije nema postsezonu. Znači to bi bilo stvarno neozbiljno od nas. Isto tako kontinent mora sad voditi računa i sa svojim brojkama. Tako da obala može naravno odraditi posao kako treba, ali nemojmo zaboraviti da dio turista ne dolazi i ne traži samo sunce i more, već i da odlazi i na kontinent i svakako to je ona bila poruka koju smo pokušali poslati svima njima da smo integrirani, da ovisimo jedni od drugima i da stvarno moramo sad pokazati jedno odgovorno ponašanje. Ono što smo mi apelirali na svim sastancima tim i cilj tih sastanaka je upravo i da županijski stožeri, gradski stožeri preuzmu svoju odgovornost, jer oni znaju najbolje koje su to manifestacije, koje su to događanja, koje su to eventualno potencijalna žarišta. Oni mogu donijeti mjere koje su strože od nacionalnog stožera, što se je vidjelo na primjeru Istarske županije, Dubrovačko-neretvanske županije, Primorsko-goranske županije. Znači primjeri postoje, jako dobri primjeri i apeliramo još jednom na sve njih da vode računa, da se, zato je, kažem, i bio i razlog ovih svih sastanaka i to nastavljamo i dalje sutra u Primorskoj-goranskoj županiji, upravo s ciljem da se svi osvijeste da budu odgovorni i da vode računa da ne ugrozimo sezonu, ali i ono što je najvažnije, da ne ugrozimo zdravlje svih nas. Na ključno je uz ovo balansiranje epidemioloških mjera i odgovornog ponašanja i bogatije turističke ponude. Ne treba ni zaboraviti da ni konkurencija s druge strane naravno ne spava. Možemo li se nositi s našom izravnom turističkom konkurencijom i po čemu je to Hrvatska bolje odredište da Francuz kaže ok, neću ići u Španjolsku, doću u Hrvatsku? Pa svakako da ove godine će konkurencija biti još teža. Znači ove godine svi su se isto pripremali, prošle godine Hrvatska je bila pobjednik na Mediteranu što se tiče i imali smo odlične brojke na samom početku, znači niti jednog zaraženog kada smo se otvorili uz vladine mjere za očuvanje radnih mjesta, znači mogli smo i započeti odlično jednu sezonu kao što smo i započeli. Mi smo, kao što znamo, autodestinacija, to je sve utjecalo da imamo ovako dobre brojke, znači u hotelskom smještaju, no nije bilo zaraženih u privatnom smještaju, nautika, dakle to su sve naši jako dobri atributi i ono što se sada znači događa se da naravno konkurencija nije dobro radila, znači vidjeli ste niti zimska sezona u Austriji, isto ljetna sezona i svi su, znači turistički sektor je najviše pogođen. I naravno da je svima intencija da se zadrže svoje građane u svojim zemljama i tako će biti i ove godine. Evo ja razgovaram sa našim direktorima sa emitivnih tržišta iz Hrvatske turističke zajednice. Oni danima sad moraju objašnjavati što se to dogodilo u Zadru, da nije tako u cijeloj Hrvatskoj, da je to samo u Zadarskoj županiji i da se vodi sada stvarno računa i da Zadarska županija snižava brojke što se tiče broja zaraženih.
Biće ključno osigurati to da Hrvatska tijekom ljeta ostane što duže zelena na toj COVID karti Europe. To je najvažnije u principu, da ostanemo zeleni, da budemo odgovorni svi zajedno, kao što sam rekla, prvenstveno radi nas samih, radi našeg zdravlja, zdravlja naših bližnjih. A onda naravno je to, pa to automatski se veže i u samu turističku sezonu. Turizam je izrazito važna djelatnost za Republiku Hrvatsku i mislim da ove godine imamo stvarno sve preduvjete da budemo puno bolji od prošle godine. Evo, ja sam bila nedavno na sastanku u Ateni, dolazili su mi drugi kolege ministri i čestitali na svemu što smo napravili, smo prezentirali i Safe Stay projekat i sve ovo čemu smo ranije razgovarali. I svi su se složili da će ova godina biti izuzetno izazovna, a da mi imamo sve preduvjete za imati jednu izuzetnu, sigurnu turističku sezonu. Vidimo da se Italija lagano otvara, da popuštaju s mjerama. Možemo li u kolovozu računati i računate li na talijanske goste u njihovom tradicionalnom Ferragostu? Pa svakako računamo i na naše talijanske goste. Mi smo u kontaktu sa našom direktoricom predstavništva u Rimu. I ono što dobivamo i redovito pratimo što se događa na našim emitivnim tržištima, ne samo mi, već i naši epidemiolozi prate kakva je situacija i temeljem toga se i donose odluke za strane turiste koji ulaze u Hrvatsku, jer moramo voditi računa da ne pogoršamo, odnosno da ne bi slučajno se dogodila situacija uvoza dodatnih COVID slučajeva. I ono što gledamo sa talijanskog tržišta, da je Hrvatska stvarno u medijima se spominje kao zemlja izuzetno dobro pripremljena što se tiče same turističke sezone. Nedavno smo, kolegica direktorica nas je slala, odnosno poslala jedan zahtjev da im pošaljemo koliko imamo punktova razrađenog što se tiče i testiranja za turiste koji se vraćaju. Također što smo sve odradili za sigurnost turista. Tako da mislim da možemo i računati na talijanske turiste. Evo sad konkretan primjer, turisti koji će danas ući u Hrvatsku i dolaze iz Europske unije, kakva je procedura za njih? Jel treba imati neke potvrde ili slobodno ulaze? I što je sa onim turistima koji dolaze iz zemalja koje nisu članice Europske unije? Pa dakle, prema postojećim sadašnjim pravilima, znači ukoliko dolazite iz zelenog područja, potrebna vam je samo vaša putovnica ili osobna isprava. Znači kad govorimo o području koji su zeleni unutar Europske unije. Kad govorimo unutar Europske unije koji nisu zeleni, znači svakako je potreban ili negativan PCR test ili antigenski test koji je na listi EU odobrenih testova ili potvrda da ste dakle preboljeli. Što se tiče onih koji nisu, odnosno trećih zemalja, oni uz sve to moraju još imati znači smještaj, rezerviran smještaj, uplaćen, dakle ili da su vlasnici objekta ili plovila, nekretnine, dakle to su još dodatni uvjeti koji za sada vrijede. Što ako neko nema potvrdu, na primjer dolaze turisti iz Bosne i Hercegovine, iz Srbije, nebitno, nema potvrdu o cijepljenju, niti potvrdu da je prebolio koronu, ni PCR test? Pa ne može ući u Republiku Hrvatsku. Znači na prvo najbliže testiranje i tako, ako je znači negativan može ući u Hrvatsku. Tako. Dobro. Ljetni mjeseci u pravilu donose velika kulturna događanja, festivale, koncerte, manifestacije, razne predstave, kazališta na otvorenom. To je dio i kulturne, ali i turističke ponude o kojoj ovise i mnogi i u financijskom smislu. Hoće li ove godine biti sve ok? Hoće se moći ići na Dubrovačke ljetne igre, Splitsko ljeto, Ulisis, osječka događanja, ljetne manifestacije? Pa to nam je i cilj, da se osiguraju, da se napokon možemo malo opustiti, a upravo tome i pridonose COVID potvrde. Uz COVID potvrde koje, kao što znate, na području cijele Europske unije od 1.7. su u primjeni, znači da ste preboljeli, da ste testirani ili da ste cijepljeni, vrlo jednostavno. Dakle, ja sam putem e-građanina ulogirala sam se, dobila potvrdu. Dodatno se aplikacija lagano može skinuti, da kojom možete kontrolirati da li imate sva ta 3 elementa i putem COVID potvrde moći ćemo puno lakše i puno jednostavnije se opustiti i uživati upravo ovo što ste vi rekli i kulturnim događanjima, u kazalištu, u našim koncertima, dakle, ali naravno uz kontrole i ono što molim da smo svi odgovorni, da se odgovorno ponašamo i jedino na taj način znači možemo i dalje se krenuti prema onom opuštanju i onome što je bilo prije samo COVID-a.
Isto će vrijediti i za one željne, malo glasnije zabave i dinamičnije, ove koji vole otići u noćne klubove, recimo poput Zrče ili tako nešto. Pa gledajte, ono što je svakako epidemiolozi imaju tu zadnju riječ. Naravno, COVID potvrda je po meni ključ za sva događanja i opet apeliram još jednom na odgovorno ponašanje i na kontrole. Znači, kontrole će biti također ovo ljeto ključno. Razgovarali smo i sa nacionalnim stožerom i zato upravo i sa lokalnim stožerima i gradskim stožerima. Svatko mora preuzeti odgovornost za sebe. Mislim, sve se može događati, ali se stvarno moramo svi pridržavati i kontrolirati da se poštuju sve one mjere. Da bi sezona bila još uspješnija, potrebni su nam i kvalitetni i dobro motivirani, a i plaćeni radnici. No, turistički djelatnici, posebno ugostitelji, ove godine muče s radnom snagom. Mnogi su očajni, jednostavno ne mogu doći do radne snage. Odobreno je preko 31.000 dozvola za strane radnike sezonske. Kako stoji sad situacija? Hoće li se otvarati, povećavati broj dozvola? Ovako, s tom borbom se ne bori samo Hrvatska, već evo, ja sam bila i u Bavarskoj. Prvo pitanje je bilo da li imate dovoljno radne snage. Nama fali isto radne snage, turistički sektor je najugroženiji. Do sada je u Hrvatskoj u turizmu i ugostiteljstvu izdana je oko 8.000 radnih dozvola. 6.000 je nakon 1.5. Izdano i skraćena je sad procedura, više se ne provodi test tržišta rada. Jedino što je ostala procedura na MUP-u je sigurnosna provjera koja mora biti provedena. Ono što je najviše dozvola izdano upravo u Istarskoj županiji, Primorsko-goranskoj županiji i Splitsko-dalmatinskoj županiji. Znate li možda iz kojih zemalja najviše dolazi radnika u ugostiteljstvo? Pa najviše iz naših zemalja u okruženju dolaze. Logično, i zbog manje jezične barijere. Stara priča je uvijek tu o povezivanju plave i zelene Hrvatske. Koliko se uopće cijeli fokus turizma stavlja na ovu plavu Hrvatsku? Mnogi, posebno ovim ljetnim mjesecima kad se kaže turizam, pomisle na more, plažu, neke brodice u daljini. Pa upravo to je bio jedan od ključnih argumenata dok smo pregovarali za nacionalni plan oporavka i otpornosti. Razgovarali smo o projektima koji bi omogućili produžetak sezone i problemima overturizma na našim jednim pojedinim područjima što se događaju, dakle, na obali. I upravo projekti koji će biti odobreni, to su projekti koji se odnose na sprječavanje upravo tog problema overturizma i produžetka same sezone, kako na obali, a tako i na kontinentu. Jedna od glavnih smjernica kojom ćemo mi krenuti je to upravo zdravstveni turizam, termalne rivijere na kontinentu, talasoterapija na obali, znači povratak korijenima. Od kuda smo krenuli, mislim da Hrvatska ima toliko toga za ponuditi, a prvenstveno što se tiče samog zdravstvenog turizma, wellnessa, spa, post-covida oporavak, to su sve smjernice u kojima možemo krenuti i također će se razvijati sami turizam na kontinentu. Mi smo već sada, i to će biti dakle kroz projekte samog nacionalnog plana oporavka i otpornosti, a nadovezujemo se sa istim tim projektom kroz višegodišnji financijski okvir. Tako da oni projekti koji neće imati gotovnu papirologiju jer znamo da ti iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti moraju biti gotovi do 2026. godine, upravo da onda nastavljamo s onima putem i samo financiranje putem višegodišnjeg financijskog okvira. Dobro, znači nade i budućnosti ima, samo treba je povući. Tako je. Što je s Cro karticom? Je li ona zaživjela ili propala? Cro kartica je dugoročni projekt. Prije par godina je započeo taj projekt. Evo, prema podacima, znači to je jedan dobar projekt u principu i za poslodavce, i za korisnike, i za djelatnike. Prema onim podacima što smo mi dobili iz AKD-a, uplaćeno je više od 1 milijun eura do sada na Hrvatsku turističku karticu. Najviše je korištena u Primorsko-goranskoj županiji, Istarskoj županiji, Splitsko-dalmatinskoj županiji i gradu Zagrebu, a ono što smo vidjeli prema podacima najviše se koristila upravo ugostiteljstvo, restorani, hotelski smještaj. Cilj je da se potiče što više, dakle, da korištenje upravo u turističke svrhe, korištenje Cro kartice. Nije cilj da se Cro kartica dakle koristi i da nudi sniženje naravno za vrijeme same sezone, nego pred i post sezoni, i mislim da je taj projekat dobro započeo, međutim zbog korone naravno da je sve malo stalo i usporenije sad primjene same hrvatske turističke kartice. Na samom smo kraju emisije. Hrvatska nogometna reprezentacija nažalost nije se uspjela probiti dalje nastavak natjecanja na europskom prvenstvu, no koliko su sport i sportaši općenito i
naši navijači u svojim prepoznatljivim dresovima dobri promotori turizma i cijele Hrvatske. Pa nažalost nisu uspjeli, međutim vatreno su se borili do samog kraja. Ja im još ovim putem još jednom čestitam od srca. Ono što su oni napravili, to je najveća promocija za Republiku Hrvatsku. Ne samo nogometaši, nego svi naši sportaši. I mi upravo kroz i promociju i svih velikih sportskih manifestacija i ulažemo u sport i u sportsku i lokalnu infrastrukturu, lokalni sport, tako da i nastavit ćemo i dalje. I mislim da oni stvarno šalju najbolju poruku o Hrvatskoj svijetu. Apsolutno se mnogi slažu s tim. Nadamo se da će i Hrvatska poslati jako dobru poruku turistima kao korona sigurna destinacija, da će baš mnogi odabrati Hrvatsku ove godine za svoje ljetovalište. Hvala vam na gostovanju u emisiji i nadamo se još dobrim rezultatima. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani slušatelji i gledatelji. Naravno, ostanite i dalje uz programe Hrvatske radiotelevizije. Lijepi pozdrav.